evo, posle ovog odmora danas smo izvršili prozivku igrača i sutra ćemo početi sa trenizima i sa ljekarskim pregledima. Namjerno smo napravili to 2-3 dana da možemo uraditi te ljekarske preglede, tako da nam ostane tih 6 sedmica za pripreme. Što se tiče samih priprema, bit ćemo ovdje do utorka, već u srijedu odlazimo u Međugorje gdje ćemo biti do 28. Poslije toga je povratak u Mostar, jedan dan odmora i idemo za Novigrad na drugi dio priprema na kome ćemo odigrati 4 utakmice u sklopu turnira. Poslije toga slijedi povratak nazad, turnir u Gabeli, to je subota i nedjelja, znači poslije toga i ostala nam je ta generalna utakmica sa Olimpijom, uglavnom sve smo to utanačili i već prilike plan priprema već regulisan, ono jedino što je to ostaje nam da nadamo se da ćemo imati dobro vrijeme, tako da ćemo moći to sve u potpunosti ostvariti. Ako možda par riječi o trenutačnom kadru, nije bilo puno promjena, Otišao sam nam dva igrača, došli su dva nova igrača, došli su u stvari dva stara, da kažem, igrača koja su već bili u Zrinskom, znači radi se o Filipu Varežini i Mati Katancu, tako da je to što se tiče pojačanja za sada, vidjet ćemo još da li će još nešto se dešavati. Također ovdje još želim da kažem da će biti priključeni prvoj ekipi i Miketek i Čavar iz omladinskog pogona zajedno sa Stjepanom Radelićem, tako da će oni biti sa nama na pripremama i normalno u našem pogonu i to je prilike za sada što se tiče igračkog kadra. Kako ste nas ciljevi znaju za gledeće? Pa dobro, ciljevi sigurno da se znaju, mi ćemo, nalazimo se na drugom mjestu i sigurno da nam je svima želja da osvojimo titulu, tako ćemo se i postaviti, imamo tih 12 utakmica pred sobom koje su svaka na svoj način će biti izuzetno teška, međutim mislim da imamo taj kvalitet i da se možemo maksimalno posvetiti tome i nadam se na kraju da ćemo to uspjeti ostvariti. Kako vam mislite tko dana prije početka, koji će izgledati konkurenti? Pa dobro, još se to sve još formira, nije to još, ima još vremena za pojačanja, faktički ono mislim da postoji još perioda u kome će se vjerovatno svi ostali ekipe pojačavati, tako da ćemo vidjeti. Ja uglavnom mislim da mi ipak trebamo više gledati sebe i mislim da imamo taj kvalitet i još samo ono što je najbitnije jeste da igrači imaju to samopouzdanje koje je mnogo bitno jer mislim da je to još uz kvalitet mnogo, mnogo bitna stvar. Gdje vidite prostor za napredak u odnosu na prvi dio sezone? A prostora ima sigurno da ima za napredak i sigurno da ćemo težiti još ovoj igri gdje ćemo naravno pokušavati da dolazimo još više u ove pozicije za davanje golova, naravno u tom segmentu, evo malo smo tu i poboljšali kako je prvenstvo pri kraju prvenstva, tako da se nadam da ćemo nastaviti u tom ritmu i mislim da možemo mi još sigurno dosta da pobrediti. S obzirom na veliki igrački kadar i s obzirom da se očekuje samo 12 kola na proljeće, hoće li biti neki posebni igrač koji ipak neće dobiti veću minutažu nastaviti prvenstva? Pa dobro, što se tiče kadra, njega će moći biti definisan sigurno do odlaska u Međugorje, još ćemo malo da vidimo od igrača. Danas su nam se pojavili, mislim pojavili se što je znamo njihova i obaveza da dođu igrači koji su na posudi bili. Tako da ćemo vidjeti i sigurno da ćemo taj spisak do polaska u Međugorje skratiti i vidjet ćemo i dva dana još koji su igrači koji će otići na posudu, odnosno koji će ići na pripremu.